Gradska knjižnica Samobor najbolja je knjižnica u gradu. Osim što osigurava osnovne uvjete za učenje kroz cijeli život, za kulturni razvitak i za neovisno odlučivanje, važnost ove ustanove daju i njezini djelatnici. Nakon završene revizije knjižničarskih potencijala ove kulturne ustanove, došli smo do sljedećih rezultata. Fond knjižnice 96.962 sveska. Kvadratura 600 metara kvadratnih plus 3 kućice za knjige. Broj korisnika 7.514. Opće stanje knjižnice pretrpano. Broj zaposlenih 15, od čega se neki izdvajaju vrhunskim rezultatima i rekordima. Rad s knjigama osnovna je uloga knjižnice, ali one više rade s loncima i tavama. Opravdano su proglašene za dva najveća gladuša u knjižnici. Kud one prođu, iza njih ni mrvica ne ostaje. Projekt Zelena knjižnica podržava i naša, pa u sklopu redovne djelatnosti educiramo javnost o zaštiti okoliša. Neki su pak, zbog rekordne potrošnje vode, maknuti s projekta. Konstantan nadzor nad sanitarnim čvorom. Još od srednjeg vijeka postoji zamisao o tome da autor ima pravo raspolagati svojim djelom tako da od njega ima i financijsku korist. Kod nje to nije slučaj. Osmišljava sve i svašta, a ništa ne zaštićuje. Autori čine svijet boljim, pa je zbog nje i naša knjižnica bolje mjesto. Formiranje zbirki važan je dio knjižničnog poslovanja. Mada, za nju je šteta što nije čistačica. Nekoliko puta došla u sukob sa starom gardom knjižničarki koje ne bi otpisale ni jednu knjigu. Mjesečno osigurava 20 cm po polici za nove knjige. Važno je njegovati povezanost i suradnju među knjižnicama. Između ostalog, uključeni smo i u ZKD biciklijadu. Ona je rekorderka u popravljanju svega na što naiđe. Pur pjenom krpa rupe u zidu, mijenja osigurače, skida projektor s plafona. Od domara smo odustali dok je još bila pripravnica. Znatno smanjeni troškovi tekućeg investicijskog održavanja. Knjižnicom upravlja ravnatelj koji je predstavlja i zastupa u pravnom prometu i pred tijelima državne vlasti. Ona je najduže na ravnateljskoj poziciji u povijesti samoborskog knjižničarstva. Šefuje i koordinira od 2003. Kako joj je krenulo, s nama će dočekati i mirovinu. S njom smo sigurni jer znamo na čemu smo. Možda jesmo malo čudni, ali stvarno smo najbolji knjižničari u gradu. Upoznajte nas i vi. Učlanite se svi.